I još samo jedna mala priča za kraj. Marko Kovač, poznati po nadimku Putnik lik, krenuo je na jedno neobično putovanje. Vesla u kajaku Jadranom, a cilj mu je obići svjetionike s posadom, koji su izgrađeni još tamo u 19. stoljeću. Rođeni Zagrepčanin na ovu ideju došao je prije 5 godina. Namjera mu je obići sve svjetionike od Savudrije pa do Prevlake, što je dijelom već i ostvario. Prije nekoliko dana krenuo je na dalmatinski dio puta od Splita pa do Palagruže, te nam je poslao fantastične kadrove našega Jadrana. Dobro jutro. I evo kako je sunce svanulo, kako sam ja napokon krenuo na završni dio ekspedicije Otočna Odiseja, svjetionici u Hrvatskoj, odnosno plan je dovesati do Palagruže i tako dovesati do svih 57 svjetionika izgrađenih u 19. stoljeću na području današnje Hrvatske. To radim zato što volim prije svega vesati u kajaku na moru i uvjetino promoviram ovaj sport kao odličan oblik rekreacije i istraživanja obale. Ovim projektom, pošto vesam do Palagruže, bi mogao reći da je to najzahtjevniji dio zato što ću većinom vesati po otvorenom moru. Da, bude malo frka. Nije baš sve jedno. Svjetionik Stončica, 52 km od Splita, moj novi osobni rekord u jednom danu. Za nekih 7 sati i 15 minuta. Sad zasluženi odmor. Zaželimo mu mirno more i neka nas se opet sjeti. Gledali ste Turizam HRT, gledajte nas i dalje.